Poznati osječki obrtnik Dragutin Grabrović novo je pojačanje osječkog ogranka Domovinskog pokreta. Do sada nije bio u nijednoj stranci, a Domovinskom pokretu pristupio je nakon umirovljenja i razrješenja sa svih nespojivih dužnosti, od kojih su posljednje bile predsjedanje i dopredsjedanje Obrtničkom komorom grada Osijeka i Republike Hrvatske. Prepoznao sam Domovinski pokret kao pravu stranku i uz malu digresiju moram reći da sam kao dragovoljac Domovinskog rata pristupio 1991. u zbor Narodne garde, ne u HV, već u zbor Narodne garde, što je posebna mi bila čast, i jer sam smatrao da moram pomoći domovini. Sad u ovom momentu isto tako vidim da nam domovina baš nešto je bolesna i da treba pomoć, pa sam se, to je jedan od razloga što sam se priključio Domovinskom pokretu, jer smatram da tu mogu jedan veliki doprinos dati. Grabrović će djelovati u stranačkom odboru za gospodarstvo, financije, poljoprivredu i turizam, upozorava na velike probleme u gospodarstvu, a zalagat će se za rasterećenje poduzetnika i oživljavanje osječkog obrtništva, posebice starih zanata i tvrđe. Samo slušamo Europski novac za ovo, europski za ono. Mi smo prije taj novac sami stvarali, nismo dobivali od Europe i pravili smo i živjeli smo i nekako išli smo napred, ali sad je to stalo. Jednostavno, želja mi je da ponovo se sve pokrene i da ja budem jedan kotačić u svemu tome, da pomognem kome treba. U osječkom ogranku DP-a sretni su zbog novog stranačkog pojačanja, tvrde kako novi članovi stalno popunjavaju stranačku bazu, što ukazuje na dobar smjer kretanja stranačkih politika. U Osijeku ovoga tjedna u posebnom fokusu im je tematska sjednica gradskog vijeća na temu problematike komaraca, koju su inicirali kao stranka. Pitanje problematike komaraca ne vidimo kao komunalnu problematiku, već kao jedan javno-zdravstveni problem. I s obzirom na to očekujemo da Vlada Republike Hrvatske tako i djeluje. Ono što bi voljeli izbjeći, znači političko lobiranje po prilici rješava probleme pojedinih općina, gradova ili županija, a to vidimo po principu da evo čim je HDZ stigao na vlast u grad Osijek, odjedanput je moguće izdvojiti financijska sredstva, ali evo 30 km dalje vidimo građane grada Vukovara koji jednako tako veliku borbu vode protiv komaraca. Želimo vidjeti u bliskoj budućnosti da zaista počnemo larvicidnim tretmanima rješavati ovu problematiku i da kroz godinu, dvije ili tri problematika komaraca bude povijest u gradu Osijeku, odnosno u svim ostalim općinama, gradovima i županijama na području Republike Hrvatske. Ne želimo dvostruka mjerila, već brigu države za sve građane jednako, bez obzira na političku opciju ili prostor življenja, poručuje predsjednica osječkog DP-a. Upozorava i na slučaj obustave kompletnog tramvajskog prometa u Osijeku na više od godinu dana, apelirajući na zaštitu vozača tramvaja kojima prijete otkazi. Veliki broj njih je sada dužan, znači, naučiti voziti autobuse. Imate primjere zapravo djelatnika koji cijeli svoj život voze tramvaje, neki od uopće osobno vozilo ne voze, nego na posao dolaze biciklima, i s obzirom da su sad već pred umirovljenjem, za njih je to strašno veliki stres. Volje bi da se takve situacije ne događaju i da zaista unutar GPP-a od nadzornog odbora do samog rukovodećeg mjesta direktora imaju jednu lijepu, kvalitetnu, konstruktivnu komunikaciju sa svojim radnicima, a naši građani grada Osijeka da imaju što kvalitetniju uslugu, jer evo mi naravno podržavamo, podupiremo i pozdravljamo sve projekte koji se tiču dobrobiti naših građana, pa tako i modernizacija tramvajske pruge, ali evo vjerujemo da će biti svojevrsnih problema kojih ne bi trebalo biti. A iz Domovinskog pokreta upozorili su i na slučaj s ovogodišnjom manifestacijom Zemlja bez granica, koja, kako su čuli, neće biti održana u Osijeku, već u drugim sredinama Osječko-baranjske županije. Zanima ih što je razlog tome, jesu li u pitanju financije ili nedostatak podrške i suradnje gradske uprave s organizatorima ovog obiteljskog festivala, koji bi se, kako smatraju u Domovinskom pokretu, u svakom slučaju trebao i dalje održavati u Osijeku.